Pozdrav svima i dobrodošli u moj video o Airsoftu za početnike. Moje ime je Kundak i ja ću vam danas predstaviti sve što biste trebali znati kako biste počeli igrati ovu uzbudljivu i zabavnu aktivnost. Prije nego što krenem, želim naglasiti da je sigurnost uvijek na prvom mjestu u Airsoftu. Stoga ako se odlučite baviti ovom aktivnošću, važno je pridržavati se svih sigurnosnih pravila i uvijek koristiti zaštitnu opremu. Dakle, evo što je potrebno za početak bavljenja Airsoftom. Ključni dio opreme u Airsoftu je replika. Kupovina replike može biti skupa, ali postoji veliki izbor replika za početnike koje se mogu pronaći po pristupačnijim cijenama, pa pri odabiru replike važno je uzeti u obzir vaš stil igre i osobne preference. Zaštitna oprema. Sigurnost je ključna u Airsoftu, stoga je potrebno nositi zaštitnu opremu. Zaštitna oprema uključuje zaštitne naočale ili masku, rukavice, štitnik za vrat i druge dijelove tijela po potrebi. U Airsoftu se koriste plastične kuglice koje su dostupne u različitim težinama. Preporučuje se odabir kuglica s težinom između 0,20 i 0,30 grama. Punjač i baterije. Znači replike u Airsoftu često se napajaju baterijama, stoga je potrebno imati odgovarajući punjač za baterije. Kako biste mogli prenositi svoju opremu, preporučuje se kupnja neke torbe ili futrole za repliku, opremu i ostali pribor koji će se koristiti naravno. Ovisi o stilu igranja, može biti potrebna dodatna oprema poput radio stanice, osvjetljenja, pištolja, noža, red dota, lasera, ali to s vremenom. Također je važno i pronaći mjesto za igranje, postoje mnogi tereni i poligoni za Airsoft u Hrvatskoj, pa je važno istražiti koji vam najviše odgovara. Nakon što ste nabavili opremu i pronašli mjesto za igranje, Airsoft se igra na posebno dizajniranim terenima, stoga je potrebno pronaći lokalni Airsoft klub koji ima pristup takvim terenima. Važno je naučiti osnovna pravila i strategije igre, poput nekih taktičkih pokreta, pozicioniranja, komunikacije s drugim igračima i sl. Ukratko, da bi se počeli baviti Airsoftom, treba će vam Airsoft replika, baterija, punjač, kuglice, zaštitna oprema, te mjesto za igranje i osnovna znanja o pravilima i strategijama igre. Prije kupnje opreme preporučuje se razgovor s nekim iskusnijim igračima Airsofta koji će vam dati neke savjete ili preporuke, te će vam pomoći da izbjegnete kupnju nepotrebnih i neprikladnih stvari koje vam ne trebaju. Replike u Airsoftu su uređaji koji izgledaju i rade poput pravih oružja, ali su izrađeni od plastike ili nekih drugih materijala i ne ispaljaju prave metke, već male plastične kuglice. Postoji veliki izbor replika na tržištu koje se razlikuju po veličini, težini, obliku, materijalima izrade i funkcijama. Replike se obično dijele u 3 glavne kategorije. Znači imamo pištolje, puške i snajpere. Pištolje su manje replike koje su dizajnirane za blisku borbu, dok su puške i snajperi veće i dizajnirane su za borbu na srednje i duge udaljenosti. Replike u Airsoftu se obično napajaju baterijom, plinom ili oprugom. Električne replike su najčešće i obično se koriste za početnike jer su najjednostavnije za korištenje i održavanje. Plinske replike su nešto skuplje i zahtijevaju dodatnu njegu i održavanje, ali i nude veću snagu i točnost. Replike koje se napajaju oprugom često su snajperi, a rade tako da se ručno zateže opruga koja onda okida i ispaljuje kuglicu. Kada birate repliku, važno je uzeti u obzir i stil igre, vašu razinu iskustva i osobne preference. Prije kupnje preporučuje se istraživanje različitih marki i modela, čitanje recenzija drugih igrača i testiranje replika na terenu kako biste odabrali onu koja vam najbolje odgovara vašim potrebama. Također uvijek provjerite lokalne zakone i propise vezane uz Airsoft kako biste bili sigurni da se pridržavate svih pravila i propisa. Zaštitna oprema je iznimno važan dio opreme koju svaki igrač Airsofta mora imati prije početka igre.
Ona služi za zaštitu igrača od ozljeda koje mogu nastati tijekom igre. Bilo da se radi o udarcu plastičnih kuglica ili nekim drugim neželjenim situacijama na terenu. Osnovna zaštitna oprema koju svaki igrač Airsofta mora imati su zaštitne naočale ili maske. Maske obično prekrivaju cijelo lice, uključujući oči, nos i usta, dok zaštitne naočale fokusiraju samo na zaštitu očiju. Uz to znači ide i meš maska koja vam štiti i ostatak lica. Važno je odabrati zaštitne naočale ili maske koje su namijenjene za Airsoft i koje su odobrene od strane relevantnih sigurnosnih standarda kako biste bili sigurni da će vas učinkovito zaštititi. Znači nemojte kod Kineza kupovati ništa, nego samo u specijaliziranim Airsoft shopovima. Pored toga preporučuje se nošenje zaštitnih rukavica, kojima ćete zaštititi prste i ruke od udaraca. Također preporučuje se nošenje nekog zaštitnog odijela, mada kada idete na teren obučite nešto u čem ćete se osjećati najudobnije i da se možete kretati po terenu da vas ne zateže ništa. I uvijek prije svake igre provjerite svoju opremu da vidite da je sve ispravno kako bi vam pružala adekvatnu zaštitu. Mjesto za igru Airsofta naziva se teren ili poligon, a može biti organizirano na različitim lokacijama, ovisno o mogućnostima i dogovoru s vlasnikom ili upraviteljem zemljišta. Idealan teren za Airsoft trebao bi biti dovoljno velik da se igrači mogu slobodno kretati i koristiti svoje taktičke vještine, ali ne prevelik da bi se izgubili u prostoru. Teren bi također trebao biti dovoljno raznolik da bi pružio različite uvjete igre i izazove, kao što su šuma, grmlja, brda, zgrade, ruševine i drugi prirodni ili umjetni elementi. Kada se igra Airsoft, uvijek je važno razgovarati s vlasnikom ili upraviteljem zemljišta kako biste saznali pravila i propise koje se primjenjuju na taj teren. Neki tereni mogu imati posebne zahtjeve za opremu ili pravila ponašanja igrača, a neki tereni mogu biti zabranjeni za Airsoft ili imati ograničenja zbog sigurnosnih razloga. Prije igranja Airsofta na nekom terenu, važno je provjeriti jesu li uvjeti igre sigurni i prikladni. Na primjer, treba provjeriti postoji li rizik od prometne nesreće ako se teren nalazi uz prometnicu ili ako postoji rizik od pada s visine ako se igra na krovu zgrade ili na stepenicama. U konačnici, najvažnije je uvijek pridržavati se pravila i propisa koji vrijede na odabranom terenu kako bi se osigurala sigurnost igrača i okoline. Evo nekoliko savjeta koji će vam pomoći u razvoju taktika i strategije igre u Airsoftu. Komunikacija s vašim timom je ključna za uspješnu igru. Dogovorite se o taktici prije početka igre i dogovorite način komunikacije tijekom igre. Kretanje je jedan od najvažnijih aspekta taktike u Airsoftu. Važno je da se krećete brzo i sigurno. Koristite zaklone i prepreke kako bi se sakrili od neprijatelja. Izbjegavajte nepotrebno kretanje jer ćete biti izloženi neprijateljskim igračima. Važno je pozicionirati se tako da imate što bolji pregled nad terenom i da možete vidjeti što se događa u igri. Pokušajte se pozicionirati na visokim mjestima kako biste mogli pratiti igru s više perspektiva. Koordinacija s timom je ključna za uspješnu igru. Radite zajedno kako biste ostvarili svoje ciljeve i prikrivajte jedne i druge i pomažite si tijekom igre. Znači timski rad. Promatranje je važno kako bi se saznalo što se događa u igri i gdje se nalaze neprijateljski igrači. Obratite pažnju na zvukove, pokrete i druge znakove koje vam mogu pomoći u pronalaženju neprijatelja. Strpljenje je ključno za uspješnu igru. Ne žurite se. Čekajte priliku za napad i koristite iznenađenje kako biste se približili neprijatelju. U Airsoftu se stvari mogu promijeniti u trenu. Važno je biti prilagodljiv i brzo reagirati na promjene u igri. Prilagodite svoju taktiku prema situaciji i odlukama vašeg tima. Kako bi se postigla pobjeda, važno je fokusirati se na ciljeve. Postavite ciljeve za svoj tim i usredotočite se na njih kako bi ih ostvarili. Kao i u svakom sportu, važno je pronaći svoj osobni stil igre koji vam odgovara. Pronađite taktike koje su vam najbolje i koje će vam pomoći da postignete uspjeh u igri. Nikad nemojte prestati učiti.
Učite od drugih igrača i prilagodite svoju igru prema njihovim taktikama i strategijama. Sigurnost je najvažniji aspekt Airsofta, stoga je ključno da se pridržavate određenih sigurnosnih pravila koje će vam pomoći u sprječavanju ozljeda i uživanju u igri. Ovo su neka od osnovnih sigurnosnih pravila. Nosite zaštitnu opremu. Prije početka igre obavezno nositi zaštitne naočale ili masku, rukavice, štitnik za vrat i druge dijelove tijela po potrebi. Držite replike usmjerene prema tlu. Uvijek držite replike usmjerene prema tlu dok se krećete na igralištu. Ne igrajte s neispravnim replikama. Uvijek provjerite svoju repliku prije igre kako biste bili sigurni da je ona 100% ispravna i da neće doći do nezgode. Poštujte granice terena. Uvijek se pridržavajte granice terena i pravila igre. Komunicirajte sa suigračima. Važno je komunicirati sa suigračima kako biste osigurali da svi znaju što se događa tijekom igre. Poštujte ostale igrače. Uvijek poštujte ostale igrače, ne koristite neprikladan jezik, ne provocirajte niti se ne ponašajte neprijateljski prema drugim igračima. Nadam se da vam je ovaj video bio koristan i da ćete uživati u Airsoftu. Pozdrav ekipa!